Valda, nalazimo se u gradskoj knjižnici Solin i na temu voda pripremili smo dječju radionicu izrade kišnog oblaka. Sad ćemo vam pokazati kako se izrađuje. Znači, za napraviti kišni oblak potreban je karton, znači malo čvršći papir ili karton. Onda ove pamučne blazinice, to pretpostavljam da svi imate kući. I ja sam već unaprijed izrezala kišne kapi od nekakvog sjajnog papira, ali ne mora biti sjajni, može biti obični papir u boji. I ove male konopčiće, znači može biti ili konop, ili konac, ili vuna, šta god imate kod kuće. Evo ga. Znači prvo izrežemo jedan kao podlogu u elipsastom obliku. Evo, Nada će nam sad namazati je sa ovim ljepilom. I onda uzmemo ove trakice konopa, konca ili čega već i zalijepimo pri dnu ovog naše podloge. Znači izrežete 4-5 trakica koliko, kako vam se već sviđa. Tu. Evo, još ćemo jednu. Sad na to nalijepimo ove pamučne blazinice. Znači dobili smo jedan oblačić na kojeg ćemo sad nalijepiti, kako je to kišni oblak, kapi. Znači sad ću ja na kraj svakog ovog končića nalijepiti po jednu kišnu kapu.